Poštovani gledatelji Plave Vinkovačke televizije, lijep vam pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Vukovarski mozaik. Idućih pola sata ostanite s nama. Ovo izdanje emisije započinjemo otvorenjem novog objekta vrtića Vukovar 1, područnog objekta Mitnica. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava i načelnik Američkog ureda za obrambenu suradnju veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država brigadir Matthew Denny otvorili su ovaj novi objekt dječjeg vrtića Vukovar 1. Objekt je vrijedan više od 4 milijuna i 600 tisuća kuna, a financiran je suradnjom inženjerskog korpusa Američke vojske grada Vukovara i Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara. Nadogradnja kapaciteta područnog objekta Mitnica Vukovarcima s ovog područja grada znatno će olakšati život. Ono što bih ja rekla da zaista ovaj objekt je čekan dugi 15 godina. Dakle, grad Vukovar, ovaj gradonačelnik i njegovi suradnici imali su snage ovaj projekt privesti kraju. Ja ono što moram reći da dječji vrtić Vukovar 1, odnosno predškolski odgoj u gradu Vukovaru ima zaista dugu povijest. Međutim, kao dječji vrtić Vukovar 1 mi djelujemo od povratka u grad heroj u naš voljeni grad Vukovar, znači od 98. godine. Tada smo imali jedan objekt i jedno dijete. Sreća zbog povratka bila je narušena činjenicom da nema djece. Međutim, sada, 19 godina kasnije, mi imamo 6 lokacija, 525 djece u redovnom programu i 30 djece u predškoli. Objekat je i odobran zato što je upravo Mitnica kao grad četvrt bila kritična u pogledu zbrinjavanja, odnosno pružanja mogućnosti mladim obiteljima za smještaj djece u vrtiću, tako da je dio djece morao uvijek ići po objektima u drugim gradskim četvrtima. To više ne bi trebao biti problem. Ovom nadogradnjom kapacitet objekta Mitnica zadovoljio je sve potrebne kapacitete i unaprijedio pedagoške standarde, te sad broji 5 jedinica u koje su smještene 3 vrtićke skupine, jedna jaslička i jedna mješovita. Sa ovim projektom danas smo proširili te kapacitete za novih 5 skupina, odnosno 5 prostorija u kojima se sada odvijaju programi. Uposlene su 3 nove osobe, znači 2 tete, da tako kažemo, koje skrbe o djeci i jedna spremačica. I na neki način smo sa tom pričom zadovoljili sve potrebne standarde koje zahtjeva moderan pedagoški pristup predškolskom uzrastu. Evo, ulažete i dalje u mlade, u mladost Vukovara, u budućnost? Pa je, mislim da je najvažnija poruka zapravo koju možemo s ovog mjesta poslati, a i potrebna je možda u ovim vremenima negativnih vijesti, da evo, u odnosu na prošlu godinu kada je ovaj objekt pohađalo 90 polaznika, odnosno 90 djece, da je u tekućoj školskoj godini njih 115 u ovom objektu. Iz svega ovog je vidljivo da grad Vukovar ima svoju budućnost, jer budućnost grada su upravo sva ova djeca koja svako jutro nasmijana dolaze u vrtić. Osim novih mališana, objekt je dobio i nove zaposlenike, konkretno 2 odgojiteljice i 1 spremačicu. Mislim da su to najljepše zapravo moguće vijesti i naravno da nam je to drago i čuti i da smo tu zapravo za i roditelje i za djecu da im pružimo što je moguće ljepše djetinjstvo i život u gradu Vukovaru. Ovdje ima dakle 125 djece, a bilo ih je 90, dakle bila je potreba za otvaranje još jedne odgojne skupine. 125 mališana, kolika je površina, koliko je djelatnika? Dakle, imamo ovdje 14 djelatnika, 5 odgojnih skupina, 10 odgojiteljica. Ono što je novina ove godine, otvorili smo i jednu vjersku skupinu upravo osluškujući potrebe roditelja.
koje su ispunjene ovim projektom vrijednim više od 4 milijuna i 600 tisuća kuna, a financiran suradnjom grada Vukovara, Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara te inženjerskog korpusa američke vojske. Konačno evo da smo dočekali današnji dan, mada moram reći već iz početkom godine su djeca u samom objektu, ali evo čekajući i usaglašavajući termin sa američkim partnerima smo se odlučili za današnji datum. Dakle, proširenje vrtićkog objekta na Mitnici, projekt vrijedan više od 4 milijuna i 600 tisuća kuna, projekt koji smo u suradnji i zahvaljujući zapravo inženjerijskom korpusu američke vojske i gradom Vukovarom zajedničkim snagama uspjeli i isplanirati i evo, u konačnici i odraditi na način da je inženjerijski korpus snosio glavninu troškova, a zapravo grad Vukovar uz pomoć Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara i vlastitih sredstava je samo snosio trošak PDV-a, odnosno iznosa od 25%. Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara uključio se inicijativom grada Vukovara, gradonačelnika Penave u ovaj projekt i gospođe Mirjane, mi zovemo teta Mirjana jer je teta Mirjana našoj svoj maloj djeci u Vukovaru. Dakle, fond je financirao u početku dok je trebalo izvođenje radova sav PDV projekta, jer je takav bio ugovor sa donatorima, i iza toga početkom 9. mjeseca smo se uključili u kompletno opremanje, znači od igrački vanjskog sadržaja do unutarnjeg opremanja, i evo na zadovoljstvo svih nas projekt je završen i okončan do početka kad su djeca trebala krenuti u vrtić, i evo to je to. Fond je uložio oko 800 tisuća kuna u plaćanje PDV-a i preko nešto malo više od 900 tisuća kuna u opremanje. Znači to bi bilo 1.700.000 od strane fonda. Specifični cilj ovog projekta je smanjenje preopterećenosti vrtića kroz povećanje fizičkog i ljudskog kapaciteta dogradnjom zgrade te novim zapošljavanjem, čime se većem broju djece omogućuje pohađanje vrtića. Time se ostvaruju zajamčena prava svakog djeteta predškolskog uzrasta na kvalitetan razvoj i učenje. Opći cilj projekta je doprinijeti društveno-gospodarskom razvoju grada Vukovara i poboljšanju kvalitete življenja, dostupnošću kvalitetne vrtićke usluge. Američki partneri, koji su iznijeli najveći financijski dio ovog projekta, su uloženih oko 3,5 milijuna kuna, ovom prilikom također su stigli u grad na Dunavu. Prvo su se upoznali s najmlađima. Zašto je puno ovdje došlo ovih teta i čika? Zato što danas imamo otvorenje našeg vrtića. A jeste se dugo pripremali? Da. Što ćete vi danas pokazati? Pa plesanje, pjevanje i tako. Tko je zahvalan za ovaj, kome ćete vi zahvaliti za ovaj vrtić danas što ovako? Amerikance. Je li lijep vrtić? Da. Ja sam jako sretan i hvala Amerikancima na novom vrtiću. Mi se izuzetno zahvaljujemo američkim oružanim snagama što su financirali izgradnju ovog objekta, jer za sve potrebe djece Smitnice bilo je pretjesno. Ja se zahvaljujem i gradu Vukovaru kao našem osnivaču koji zaista ima osjetljivost za potrebe svojih najmlađih sugrađana, jer ono što je važno reći da su djeca naša snaga, naša budućnost i čuvar naše tradicije. Zadaća našeg veleposlanstva je i ulagati napore kako bi pomogli obrazovnom sustavu, zdravstvenom, te ostvariti suradnju s Hrvatskom, koja će se na obostrano zadovoljstvo zasigurno nastaviti i dalje. U Vukovaru je u drugoj nedjelji Došašća upaljena druga svijeća na adventskome vijencu. Ovu svijeću, koja ima simbol mira i vjere u Kristov dolazak, Vukovarci su posvetili najznačajnijim projektima u kulturnoj obnovi grada. Drugu svijeću na adventskome vijencu u Gradskom muzeju u dvorcu Elc upalio je Goran Rako, autor arhitektonskog rješenja za dvorac Elc, Muzej vučedolske kulture i vodotornja, simbole grada Vukovara, koji za cilj imaju podići kvalitetu života u gradu, čiji stanovnici već 20 godina organiziraju adventske svečanosti u svome gradu. Visoble despice male na
Arhitekt Goran Rako i njegova supruga Ankica upalili su drugu svijeću na Vukovarskom adventskom vijencu u okviru 20. vukovarskih adventskih svečanosti. Sretan Božić vama, vašim porodicama, a i cijelom gradu Vukovaru, da mu Božići budu sve ljepši i ljepši. Svaki imam čast i ispunjen sam ponosom što me je grad Vukovar pozvao da upalim drugu adventsku svijeću. Naravno, ko to ne bi prihvatio, to smo svi sa radošću, mi i moji suradnici, naravno. Ja sam samo, da kažem, delegat svih ljudi koji su projektirali ovdje u ovome gradu. Naravno, nije nam trebala nikakva ni posebna motivacija, ništa nas nije omelo da damo najbolje što znamo od sebe u ovom gradu. Projektiranjem mnogih građevina poput dvorca Elc, muzeja Vučedolske kulture, a sada i vodotornja, nastojalo se kako vratiti prognano stanovništvo u grad, tako i zadržati ljude. Stoga se ove 20. vukovarske adventske svečanosti održavaju pod simboličnim sloganom Vukovar, to je moja zemlja, to je moj dom. Paljenje svijeće u drugu nedjelju Došašća u Vukovaru u Gradskom muzeju dvorca Elc pjesmom su popratile članice kulturno-umjetničkog društva Tena iz Đakova. Dio programa održan je i u Hrvatskom domu. Bio je to koncert Hrvatskog komornog orkestra pod ravnanjem dirigenta Jurice Petrača i gitarista Petrita Čekua. Publika je uživala slušajući glazbene kompozicije Treće simfonije Luke Ignacija Sorkočevića i skladbe Wolfganga Amadeusa Mozarta i njegove simfonije u A-duru. Na temu demografski trenutak i izazovi Hrvatske studentima Vukovarskog veleučilišta Lavoslav Ružička govorio je profesor i poznati demograf Stjepan Šterc, koji je u svome izlaganju apostrofirao nužnost donošenja programa ili pak zakona kako bi se zaustavile sive brojke. Najveće migracije bilježe se u Slavoniji, no kako je ustvrdio poznati demograf, procesi iseljavanja počeli su zahvaćati i ostale regije, pa čak i velike gradove. Ovo su budući akademski građani, hrvatska pamet, mladi ljudi koji su spremni stečeno znanje ugraditi u život Lijepe naše, prije svega s ciljem ljepšeg sutra svih građana. Pa planiram ostati u ovom gradu Vukovaru, nadam se da će biti posla za mene nakon stručnog. Planiram završiti još 2 godine u Osijeku, pa onda kako bude. Slavonija ili? Pa ja se nadam ostati u Slavoniji, a sad ako ne bude posla, idemo dalje. Naši pokazatelji pokazuju da se više od pola naših sa studija trgovine i upravnog studija zapošljavaju, a dok fizioterapija, oni se redovno zapošljavaju svi. Ili u Hrvatskoj ili u inozemstvu.
uz posao. Ako je suditi prema mišljenju dviju studentica, mladi ljudi očekuju i primjerenu plaću za svoj rad, a ne potplaćenost. Drže da je to i formula ostanka. Mlade treba zadržati tako da im se daju adekvatne plaće i posao. Čak bi rekao da mi moramo kao država i usmjeriti iz velikih regionalnih centara nezaposleno mlado i obrazovno stanovništvo prema recimo i Vukovaru, ruralnim sredinama itd. I to mora biti poticaj. Dakle, bez ikakve dileme. U najdavnoj prošlosti imali smo primjer kako i na koji način poticati određena područja. Šterc je podsjetio na zakon o područjima posebne državne skrbi. Gdje smo mi predvidjeli da će recimo plaće u javnom sustavu biti dvostruko veće nego recimo urbanim sredinama. Nakon toga je to sve zamrlo i nema ozbiljne reakcije. Mi moramo shvatiti, ne želimo li da nam između ostalog neki prostori nestanu, da to moramo poticati. I to vrlo jasnim, konkretnim mjerama, pogotovo bi skrenuo pažnju na samozapošljavanje. Godišnje iz Hrvatske odlazi 40.000 ljudi, no prema mišljenju uvaženog demografa taj podatak je i veći. Podatak samo recimo za Njemačku prošle godine 57.000 iseljenih iz Hrvatske, tako nas zapravo upućuje da je ta brojka vrlo vjerojatno možda čak i negdje na 80.000. Ono što je još gore je da ta ista Europa razvijena, ona ima velike potrebe za radnom snagom i zapravo imigracija iz Hrvatske im je idealna. Jel? Godišnje kao razlika izlaska i ulaska radnog kontingenta samo Njemačkoj potrebno je oko 900.000 radnika. Zar to nije dovoljan podatak koji tjera na brzu reakciju? U iseljavanju istočna regija prednjači. Slavonija jest regija iz koje se najviše iseljava, ali proces iseljavanja je počeo zahvaćati i ostale regije. Čak bi rekao i velike gradove. Ono što u analizama uočavaju i što iznenađuje demografe je činjenica da negativnu migracijsku vanjsku bilancu i ukupnu depopulaciju stanovništva s prirodnim padom imaju čak i veliki makroregionalni centri. Predavanje na Veleučilištu u Vukovaru i svako znanstveno razmišljanje na temu demografskog trenutka i izazova Hrvatske mora i treba natjerati sve na razmišljanje u Hrvatskoj, napose one koji kroje zakone i vode ovu državu. Gradska knjižnica Vukovar ugasila je 70. svječicu na rođendanskoj torti. Nakon turbulentne prošlosti, Gradska knjižnica Vukovar može se pohvaliti brojkom od 7.000 korisnika, ali i fondom od 130.000 naslova. Samo u ovoj godini knjižnica je postala bogatija za 2.000 novih korisnika. 70. rođendan proslavljen je u društvu slavonskih stripcrtača, koji su radili na izdanju strip albuma. Nije knjižnica samo mjesto gdje korisnici posuđuju i vraćaju knjige. Knjižnica je mjesto življenja koja se u posljednjih nekoliko godina tehnološki i informatički visoko vinula. U poslovanju i radu s korisnicima Vukovarska gradska knjižnica napravila je veliki iskorak. U ovih godinu i pol dana prešli smo doista dalek put. Osim što smo na tehnološkom i informatičkom nivou najopremljeniji, otvorili smo prvi odjel za mlade, spajalicu, i prvi u Vukovarsko-srijemskoj županiji krenuli smo u nove pothvate menadžersko-organizacijskog dijela poslovanja knjižnice, a to je Ured za programska događanja. S radom je ova knjižnica započela nakon Drugog svjetskog rata. Sve je krenulo od čitateljskog društva do useljenja u zgradu 1947. godine, a potom potpune devastacije u Domovinskom ratu 1991. te 20 godina kasnije dočekala je useljenje u nove prostorije u centru grada. 70 godina rada i djelovanja u gradu na Dunavu nacrtano je u strip albumu slavonskih stripcrtača. Strip nosi naslov 70x12, dakle 70 godina kroz 12 mjeseci. Crtalo je 12 strip autora, većinom iz Slavonije, i naravno dva Vukovarca su zastupljena u njemu. Svako je pridonio kroz svoj osobni izričaj i svoj talent cjelokupnoj priči. Crtao sam strip zapravo jedna djevojčica i njen otac, koji naravno vuče neka sjećanja iz ovih svih zapravo još friških događanja iz tog nesretnog rata, i zapravo se u jednoj knjizi kao nekakvom simbolu nekakvog sjećanja i nekakvog dokaza oko te knjige se onda vrti zapravo cijela priča. Jel? Moj strip je ovako više djeci namijenjen, znači od dva dječja lika koji dolaze u knjižnicu i sve su knjige nestale. Pa istražuju misteriju s pomoć knjižničara, gdje
su knjige i onda se ispostavi da su knjige, a zapravo neću sada otkriti priču, ali pročitajte sami. Koliko je meni poznato, ja i Nenad Barinić činimo vukovarsku strip scenu. Mi smo dosta ovako u kontaktu sa ostalim slavonskim strip crtačima. U Osijeku se okuplja ekipa, ima ih iz uglavnom svih gradova Slavonije. Neki su vjerojatno manje poznati, crtaju više ovako za sebe. Publika je dosta ovak, teško doći do nje. Sad na internetu većina ljudi objavljuje malo ovako. Ima prilika da se strip nađe u tisku. A evo, kažem, ovo je jedinstvena prilika zapravo da se okupe ovako slavonski strip crtači u jednom albumu. Samo u ovoj godini u Vukovarsku knjižnicu se učlanilo čak 2000 korisnika, što znači da danas Vukovarska gradska knjižnica broji 7000 članova, koji na uživanju imaju fond od čak 130 tisuća naslova. Na godinu će se pozornost dati ograncima knjižnice u Borovu naselju, Sotinu i Lovasu. Uz rođendansko slavlje gradska knjižnica u Vukovaru otvorila je kutak Djeda Božićnjaka. Organizatori kutka djeci omiljenog Djeda Božićnjaka su grad Vukovar, turistička zajednica grada Vukovara i gradska knjižnica Vukovar. Vukovarski mališani, djeca vrtićke i osnovnoškolske dobi zajedno s roditeljima moći će sudjelovati u različitim kreativnim radionicama i predstavama te se družiti s Djedom Božićnjakom. Vjerujemo kako će ovaj kutak biti mjesto koje će u adventsko vrijeme biti jedno od nezaobilaznih gradskih lokacija. Čim su se vrata otvorila, mališani su zauzeli pozicije i odlučili zajedno s Djedom Božićnjakom krenuti na put dječje mašte i priča o snijegu, sanjkama, darovima pod jelkom. Crtamo i sviđa mi se baš ovdje jer je tu lijepo. Svatko na svoj način zabavljao se u kutku Djeda Božićnjaka. On ih je sve promatrao, davao savjete, sudjelovao u svemu pokazujući im na taj način da je dobar domaćin. Treću godinu Turistička zajednica grada Vukovara i grad Vukovar organiziraju ovaj kutak za djecu i odrasle pod nazivom Čarolija Božića. Dvije godine je bio u Grandu, to jest u radničkom domu, no ove godine je premješten u gradsku knjižnicu Vukovar i pozivam svu djecu da nas posjete ovdje u igraonici. I da u dane vikenda uživaju u bogatom sadržaju kojim će im biti ponuđen. Ali bit će i predstave, bit će radionice pečenja božićnih kolača. Mislim da će kao i svih ovih godina do sada djeca uživati jer su radionice zamišljene vrlo maštovito i različito. Dodajmo još da će s djecom svo vrijeme boraviti i studentica Učiteljske akademije Mateja Bjelanić. Ja vjerujem da će kao i svih godina do sada ovo uistinu biti posjećeno. Kao što znate, prije taj kutak bio smješten u prostoru radničkog doma. Evo, ove godine smo na toplijem, pa ja vjerujem da ćemo sukladno tome uistinu imati i veći interes djece. Koja su svoje zanimanje pokazala već prvoga dana, a zadovoljstvo na njihovim licima bilo je potvrda organizatorima da su sve odlično osmislili. Mi se trudimo kroz cijelu godinu organizirati programe na radost svih naših korisnika, ali evo, iznimno mi je drago što imamo ovaj kutak na radost naših najmlađih Vukovaraca i vjerujem da će se kroz cijeli mjesec uspjeti jako dobro zabaviti skupa s nama odraslima. Kutak Djeda Božićnjaka bit će otvoren vikendom sve do 23. prosinca od 10 do 19 sati. Na Vukovarskom plivalištu održano je prvo natjecanje mlađe dobne skupine Čizma Svetog Nikole Vukovar 2017. U suradnji sa sportskim objektima Vukovarski plivački klub djeluje od otvorenja dvoranskog plivališta. Ovo je bilo prvo organizirano natjecanje u novome objektu. Uskočili su mali Vukovarci u bazen i pokazali sve ono do sad naučeno. Vrijedno su trenirali od samog otvorenja dvoranskog plivališta, odnosno od osnivanja plivačkog kluba. A snage su odmjerili u sljedećim disciplinama. Kraul 25 metara i 50 metara, te leđno 25 metara i 50 metara. Povodom blagdana Svetog Nikole, gdje smo evo na jedan lijepi način danas malo razveselili našu djecu osnovnoškolskih uzrasta. Dakle, imamo prijavljenih 150 natjecatelja koji će dobiti nakon natjecanja i prigodne darove od Svetog Nikole i evo na taj način malo da im uljepšamo taj blagdan.
Plivanje je jedan od osnovnih sportova, jer se iz njega uz atletiku razvijaju ostali sportovi kao vaterpolo, moderni petoboj, triatlon, sinkronizirano plivanje. Kako uključuje većinu mišićnih skupina i osigurava dobar aerobni učinak, a koristi i otpor vode, plivanje se smatra jednim od najtemeljitijih oblika vježbanja. Osnažuje mišiće cijelog tijela, podiže vitalnost i jača kardiovaskularni sustav. Benefite plivanja prepoznali su i najmlađi u gradu na Dunavu, koji su vodu pohrlili. I moram reći da je dobar odaziv, dakle imamo 150 prijavljene djece osnovnoškolskih uzrasta sa prostora grada Vukovara i evo, zaželili smo im svima sreću, vrijeme nas je poslužilo, lijepo je vrijeme, zimski ugođaj i nadamo se da će svi biti zadovoljni. Zadovoljni su i bili, posebno jer su organizatori, kako je i sam naziv natjecanja vezan za nedavni blagdan Svetog Nikole, po završetku dodijelili prigodne poklon paketiće. U nastavku emisije donosimo još neke vijesti iz grada Vukovara. Završen je projekt modernizacije javne rasvjete naselja Sotin. Izvršena je zamjena 148 postojećih dotrajalih svjetiljki javne rasvjete, zamjena postojećih metalnih rasvjetnih krakova i ugradnja 40 novih svjetiljki i metalnih krakova na armirano-betonske stupove na kojima nije bilo svjetiljki. Stare svjetiljke javne rasvjete u Sotinu bile su u lošem stanju i neefikasne, zbog čega su troškovi održavanja i električne energije bili relativno veliki. Rasvjetljenost prometnih površina nije bila u skladu sa normiranim svjetlotehničkim parametrima. Zbog toga je grad Vukovar pristupio projektu modernizacije javne rasvjete. Ugradnjom ukupno 188 novih svjetiljki javne rasvjete, opremljenih učinkovitim LED svjetlosnim izvorima, smanjena je potrošnja električne energije, smanjeni su troškovi održavanja i poboljšana je rasvjetljenost prometnih površina. Usklađivanjem svjetlotehničkih parametara sa normiranim vrijednostima poboljšana je i sigurnost u prometu. Ukupna vrijednost izvedenih radova je gotovo pola milijuna kuna. Ovaj projekt proveden je uz financijski doprinos Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Udio sufinanciranja Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije je 85%, dok je grad Vukovar osigurao 15% sredstava. Prva generacija educiranih poduzetnica i poduzetnika, ali i svih onih koji će to tek biti iz Vukovara, njih čak 45, primila je uvjerenja Poduzetničke akademije besplatnih edukacija, koje su u Poslovno-inovacijskom centru BITS Vukovar vodile predavačice iz Virtualnog ženskog poduzetničkog centra. Ovim su činom dovršene ovogodišnje besplatne edukacije, koje je Virtualni ženski poduzetnički centar proveo uz potporu grada Vukovara. Riječ je o još jednoj mjeri kojom se ulaže u pravcu poticanja razvoja poduzetništva, posebice među mladima, ženama, te teško u upošljivim kategorijama nezaposlenih osoba. Besplatne edukacije bavile su se temama poput motivacije na poduzetništvo, upoznavanja trendova na tržištu, te kako uspješno pozicionirati proizvode i usluge na tržištu, usmjeriti pozornost poduzetnika na kvalitetnu prezentaciju svojih poslovnih aktivnosti, kao i upoznati s trendovima budućnosti uz osnove računovodstva i pisanja projekata za EU fondove, digitalni marketing i komunikaciju, te unapređenje prodajnih tehnika prijeko potrebnih svakome poduzetniku. Gradonačelnik grada Vukovara Ivan Penava prisustvovao je obilježavanju Dana grada Varaždina i njegova zaštitnika Svetoga Nikole. Ovom prilikom grad Vukovar i grad Varaždin potpisali su povelju o prijateljstvu i suradnji koja je na formalni način povezala dva hrvatska barokna grada, čije je prijateljstvo začeto u teškim danima Domovinskog rata. U modernoj povijesti zajednički smo sudjelovali u ostvarenju samostalne i neovisne Republike Hrvatske. Poznata je uloga Varaždinaca u Domovinskom ratu koji su osvajanjem vojarni i oslobađanjem grada od JNA doprinijeli naoružavanjem snaga Hrvatske vojske. No ono po čemu će Vukovarci zauvijek pamtiti Varaždince je pomoć koju su iskazali u najgorim trenucima za naš grad, istaknuo je u svome obraćanju gradonačelnik Penava. Grad Varaždin i grad Vukovar povijesna su obrtničko-trgovačka, ali i kulturna središta županija u kojima su pogodni uvjeti života od davne prošlosti privlačili su stanovništvo koje je u njima razvijalo civilizaciju
civilizacijska postignuća na korist čitavoj Hrvatskoj. U svome se govoru gradonačelnik grada Varaždina Ivan Čehok usmjerio na mlade koji napuštaju Hrvatsku, rekavši kako u prošlosti heroji nisu bili samo ratnici, nego i svi oni koji prekoračuju granice svojih sposobnosti. U ratu su heroji bili naši branitelji, a u miru to su poduzetnici, nastavnici, liječnici i drugi. Sami sebi možemo biti najveći neprijatelji ako budemo kao sluge i sobari koji ne prepoznaju heroje, rekao je Čehok, kritizirajući tako trend odlaska mladih u inozemstvo. Potpisana povelja o prijateljstvu i suradnji naših gradova došla je kao kruna dugogodišnjeg prijateljstva, ali i dodatno osiguranje kvalitetne suradnje, projekata i razmjene iskustava koja naše gradove očekuje u zajedničkoj budućnosti, zaključeno je. Hvala vam što ste i ovoga puta bili s nama. Vidimo se već za 7 dana. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.